Umrijeti ćeš ovog jutra. Umrijeti ćeš ovog jutra, ti bezimeni čovječe. Ovog jutra ti ćeš umrijeti. Isti, ovi, umrijeti će još mnogi. Li mene znimš, brš ti, koji ćeš umrijeti s svim, neočekivno u 40 rugoj, 180 eret, visok, crn, snužn, pntan. Umrijeti ćeš ne u nu gromkom i jutru nulom proljetnom, ko voćk propupalom, u svijetu koji ije, u svijetu u kojemu si tko preno suljevo, činio sve buje po tvojoj mjeri, uzlu ovog jutra, sve će se zvršiti, ti ćeš umrijeti. Brš zato, jer ni slutiti nisi mogao, zbog vivice, iskri ili meuze, ko bi zno, nastrti ćeš u 9:45 ok sin vrčeš strenim, pošto je ti rogirn od prošle noći prošao kroz crveno. Tvoj zrčni istuci neće se otvoriti. Bit ćeš pogođen posre jetre i bubreg koji će se rasprsnuti i ti ćeš umrijeti.